Nažalost, i trendovi su sve veći i veći i doista treba sve učiniti na svim razinama, i općinskim i županijskim i naravno državnim, da se obitelji sačuvaju, pogotovo ovdje u Slavoniji gdje je doista iseljavanje i veće nego u drugim dijelovima naše države. Nadam se da će i vjerujem da će vlada donijeti one u stvari, da tako kažem, osnovne stvari, a to su potpore mladim obiteljima, ne samo po pitanju života u smislu izgradnje objekata, kuća, koje su naravno dobre potpore, ali ono što je najbitnije, mladima treba posao, treba ih zaposliti, i to je ono što u stvari mlade ljude i tjera vani, odnosno ti mladi ljudi u stvari odlaze zbog jednostavno nezaposlenosti, ne možete zaraditi svoje plaće, egzistencije su ugrožene, naravno da svi odlaze.